tapučana vrata oronula stara, crkveni oltar godinama sam. Postavi Bože sud arhangele, mačevima čuvaće veti hram. Na manastire blagoslov pošalju, pokaži zvijerima ljubav čistu, čuvajte narod Metohiju svetu, molitva Bogorodice. Nikad nisam poželjela čuva, vjera je moja seljačka, prosto. Zbog nevjere Bože okreni kaznu, štiti dušu što na Kosovu posla. Čete nepregledne nebeskih anđela oko osveštanih zidova postavi, budi u narodu rastijanu ljubav za Kosovo srcem nikad. Nema istine radosti, pravoslavnog zdravlja, smisla našeg postojanja, van okvira pravoslavlja. Molitva dušu liječi, tijelo sad zdravog lista, prepreke sve savladaće, vjera iskrena i čista. Napredujemo korak, iskušenja dušu jačaju, tamni dani bruše oblik do dijamanta, kamen plaćaju. Ljubav, vjera i istina, osnova pojma suština, neka svaka srpska majka pravoslavlje našu sinu. Treća pjesma, moram da kažem da je meni ovo na neki način od svih 70 koliko ih ima najteža. Zove se Starčeva pjesma. Ne dao ti Bog da me ikad razumiješ ti, čije god gore bio listi nada, da spoznaš kako je u sebi umreti, a morati dalje živjeti. Ne dao ti Bog da saznaš šta znači ognjište ostaviti, po svijetu se potucati, lutati i sve nekim čudom preživjeti, a smrti se nadati i Boga moliti, a ni on te u naručje ne. Ne dao ti Bog da nosiš u sebi svijet, koji više nigdje ne postoji, samo u tvome sjećanju uspomena traje, da se nekad i sam pitaš da li postojao je. Da za tvoj Bog ni ista krv ne haje. Ne dao ti Bog da me ikad